Drage moje Širokobriježanke, Širokobriježani, drage Hercegovke, dragi Hercegovci, dragi žitelji Bosne i Hercegovine, dobra vam večer, dobrodošli u ovu prelijepu športsku dvoranu koja samo pamti velike uspjehe sportaša. Dobrodošli na javno snimanje serijala Lijepom našom, Mostovi kultura. Evo, došli smo pokazati što hrvatski narod u Bosni i Hercegovini čuva od zaborava i ponosi se time. Zaista, večeras ovdje puno emocija, bar kod mene. Jedini grad u kojem smo tri puta, to je Široki Brijeg. Pa evo, ja mislim da to zaslužuje vaš pljesak. Ja ću vam priznat da nije loše kad ti neko radi iza leđa kad ovako dobro radi, jel tako? Eno, ide Aleks još tamo, dobro. Evo, ja ne mogu ne prisjetit se našeg prvog izlaska sa serijalom Lijepom našom. Široki Brijeg, bili smo ispred crkve. Bilo je zaista predivno, puno emocija, bilo je to sada već daleke 1997. godine. Evo, Bariša mi tu maše glavom, bio je i on tada. Bili su mnogi tada, drago mi je da vidimo ovdje u prvim redovima drage prijatelje i da ćemo se ponovno veseliti kao i onog dana kada smo snimali gore ispred crkve. Bilo je, kažem evo, ja sad mi polako se vraćaju slike, nije trebalo nikakve scenografije, sama crkva je bila dovoljna za sebe da pokaže tko smo, što smo i što ćemo činiti da sačuvamo od zaborava svu tu kulturu, svo to blago koje smo naslijedili od svojih starih. Nek mi niko ne zamjeri, ali mislim da smo davno pokazali da smo punopravni članovi ove zajednice Bosne i Hercegovine, da smo punopravni entitet. Ja vjerujem da ćete se složiti sa mnom, jer narod koji ima toliku tradiciju, toliko bogatstvo kulture, toliko viđenih i kvalitetnih ljudi, sasvim sigurno treba biti i imati ono mjesto koje zaslužuje. Evo, mi svim srcem to želimo i vjerujem da će biti tome tako. Pa evo, neka živi hrvatski narod i svi drugi narodi u Bosni i Hercegovini. O gradu domaćinu. Hoćemo li malo o povijesti. Prvi tragovi se nalaze još u doba neolitika, a na ovim prostorima kod Mokrog bila je i ranokršćanska bazilika u 5. stoljeću koja svjedoči o dolasku kršćanstva u ove krajeve. Sam Konstantin Porfirogenet zapisao je da je u 10. stoljeću na ovim prostorima sreo i vidio jedan utvrđeni grad, Mokroskik, i ono kad je zapravo ovdje novija povijest ovoga grada nastala je 1844. godina, kada je iz Bosne Srebrne dolaze Franjevci i od tada je ovdje sve procvjetalo. Dvije godine kasnije započeli su gradnju crkve i samostana. Znamo da je 905. sve srušeno, ali fra Didak Buntić se konzultirao sa najvećim umovima onoga doba, na primjer sa Izidorom Kršnjavijem, i započela je gradnja ove velebne bazilike. I evo, sjetimo se mi fra Didaka Buntića, koji je spasio brojnu djecu i poslao ih u Slavoniju da ne umru od gladi. Pa evo, za sve Franjevce koji su tijekom duge i bremenite povijesti dali svoj obol očuvanju vjere i svoga naroda, ne samo na ovim prostorima, nego gdje god su Hrvati našli svoj drugi dom. Branko, ti se raspričao, a tvoj domaćin sad ne zna što će reći, ima on još što za reći, pa pozovimo na pozornicu gradonačelnika Širokog Brijega, gospodina Miru Kraljevića.
Dobra večer. Dobar večer, narode širokobriješki, narode Hercegovine, pozdrav svima večeras ovdje koji ste u ovoj prelijepoj dvorani. Pozdrav i onima koji će nas gledati pored malih ekrana. Pozdrav svim Hrvatima i svim ljudima dobre volje na gdje bili. Pozdrav našem ovdje Branku, čovjeku koji je sigurno najzaslužniji što imamo ovakvu dobru emisiju, emisiju koja je uistinu promotor naše tradicijske kulture, ne samo Hrvata Hrvatske, nego Hrvata na gdje bili, pa tako i u Bosni i Hercegovini. I meni je drago da je Široki vijek prvi koji treći put ima ovakvu emisiju, a vjerovato ima zasluga naš narod za sve to upravo, jer ja pripisujem sve što imamo, zaslužan je ovaj naš narod u cijeloj... Sveukupno našoj povijesti, glavni resurs je bio upravo snaga i pamet našeg naroda, tako i danas. Sveukupno naše gospodarstvo počiva na domaćoj pameti, domaćom kapitalu i ovom prilikom pozdravljam sve naše gospodarstvenike koji su zaslužni da imamo Široki vijek danas takav kakav jest. U povijesti je pogotovo u onoj bivšoj državi, Široki vijek je bio svrstavan u nerazvijene općine, danas nas svrstavaju u srednje razvijene i razvijene općine, upravo zahvaljujući o našem, evo što sam i već rekao, narodu. Ja se nadam i ovakve stvari što danas imamo bogate programe za sačuvamo našu tradicijsku kulturu. I u Širokom vrijeme smo upravo mi puno toga uradili. Danas imamo oko 17 naših kulturno-umjetničkih društava, zahvaljujući entuzijastima koji vole ovaj narod, koji znaju šta to znači, jer ko ne zna čuvati svoju kulturu, slobodno je budućnost. Evo, ja večeras želim vas pozdraviti i želim da uživate u programu koji sigurno će vrijediti i ovom prilikom mogu čestitati sretan Božić i novu godinu 1916. Živjeli hvala. Hvala lijepa, gradonačelniče. Ono što moram posebno istaknuti, sad dok su još ovi moji čuvari i čuvarice, sjećam se 97. godine, teško nam je bilo napuniti program, nije baš bilo puno kudova na dispoziciji koji su mogli dostojno odigrati tu ulogu, ali evo sad rekao je i gradonačelnik 16 kulturno-umjetničkih društava, svaka... Moram priznat da zavidim, evo, šta jes, jes, ljudski je priznati, jel' tako? Dobar večer. Dobar večer, srdačan pozdrav svima. Poseban pozdrav svim onim dragim ljudima koji će nas posredstvom malih ekrana gledati diljem svijeta. Lijepom našom u Širokom Brijegu možemo slobodno reći, riječ je o planetarnoj promociji naše zavičajne kulturne baštine, koju evo, zahvaljujući Hrvatskoj televiziji, još jedan put afirmiramo i ulažemo u zajedničku riznicu hrvatskog kulturnog naslijeđa. Hrvatsku kulturnu baštinu na ovim prostorima kroz povijest su stvarali i od zaborava čuvali pojedinci, društva, redovnička zajednica, znatno više nego li ustanove, državne ustanove i institucije. Evo, opet zahvaljujući televiziji, mi taj dio zajedničke baštine ugrađujemo kao kamenčić u mozaik hrvatskog identiteta. Inače, mi ovdje u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, u Širokom Brijegu, pojam domovine ne gledamo kao administrativni pojam, nego prije svega kao emotivni pojam.
Zato ste vi ovdje, gospodine Uvodiću, sa vašim serijalom Lijepom našom među svojima. Niste gosti i tako se i osjećate. Hvala vam.